šta se događa u Krapinsko-zagorskoj županiji i koji nam je opisao koliko je porasla cijena struje koju plaća županija. Na neki prvi pogled neko će reći koga boli briga županija, to su uhljebi. Ali županija plaća struju za škole, za bolnice. Poraslo je 4-5 puta, a država kroz Ministarstvo zdravstva nije osigurala povećanje limita za bolnice koji jedva doseže tome da se plaće. Šta ćemo? U 11. mjesecu isključiti struju bolnicama? Isključiti grijanje bolnicama? Prije nekoliko tjedana je bio sastanak gdje su naši župani i gradonačelnici o tome upozorili vladu. Nakon toga je Marić otišao. Nemamo odgovora. Nemamo odgovora hoće li, na koji način i u kojoj mjeri se osigurati sredstva. Mi u SDP-u radimo kontinuirano. Mi nudimo rješenja, upućujemo u proceduru prijedloge zakona. Ali odluka o tome, hoće li se neki od njih usvojiti ili ne, je na vladajućoj većini. I pitanje zašto su ovako inertni i zašto ne reagiraju, je pitanje koje moramo svi zajedno, ne samo vi, ne samo mi, nego čitavo ovo društvo, uputiti Plenkoviću i njegovoj sviti koja se mijenja iz dana u dan, a u konačnici ne radi ništa.